Kada će vlada skinuti oznaku tajnosti sa podataka o dodjeli stanova funkcionerima i državnim službenicima i kada će takvu odluku staviti van snage, pitao je Nedjeljko Rudović premijera. Ova praksa je između ostalog razlog zašto je u posljednjih 10 godina 60.000 ljudi napustilo Crnu Goru. Vi ste proglasili tajnim podatke o tome kome ste dodijelili stanove i kredite. Pa kada bi neko baš bio toliko naivan i vjerovao vama sada kao poslaniku i javnoj ličnosti, onda bi zaista svi bježali iz ove zemlje. Možda bih i ja za njima, jer kada vas slušam... Neće premijer bježati, ali će, kako je obećao, praksu vlade koju kritikuje Rudović promijeniti. Kao što sam spreman da ponovo sagledamo tekst odluke i da razgovaramo o postavljenim kriterijuma, spreman sam i da skinem oznaku tajnosti sa imena funkcionera koji rešavaju stambeno pitanje. Prijatno ste me iznenadili. Vi ste, gospodine Markoviću, dali stan, vaša komisija, predsjedniku Ustavnog suda, gospodinu Draškoviću. Taj čovjek će za stan od 109 kvadrata da plati 24.290 eura. Plus, taj čovjek već ima dvije nekretnine u Nikšiću. Predsjednici Vrhovnog suda koju ste jučer reizabrali dali 40.000 eura za rešavanje stambenog pitanja. Neku godinu ranije predsjednica Vrhovnog suda je dobila stan u zgradi Vektre u Podgorici. Ja mislim da predsjednik Ustavnog suda u jednoj zemlji mora imati stan. I treba da ima stan. I sudija, i svaki sudija, i svaki tužilac. Nije nečasno rešavati stambena pitanja političkim funkcionerima. Oni mogu biti više uspješni ili manje uspješni, ali to nijesu gubavci. Državni funkcioneri ove podatke prijavljuju kroz svoje imovinske kartone. I oni su poznati. Ali vi hoćete da mi kažemo, to je ovaj predsjednik Ustavnog suda, kako se zove, Dragoljub Rašković. To hoćete da kažemo. I da se onda priča po crnogorskim kafićima kako je predsjednik Ustavnog suda po imenu i prezimenu dobio stan. SDP-ov Raško Konjević podsjetio je premijera na ranije data obećanja da će biti naplaćena poreska potraživanja i istakao da je od 2016. do 2019. državni dug sa 2,6 milijardi porastao na 3,2 milijarde eura. Ne da ga niste naplatili, nego ste ga uvećali. Mi danas imamo potpuno paradoksalnu situaciju da je država kao vlasnik najveći poreski dužnik. Konjević pita i kako će na kvalitet života građana uticati novo zaduženje od 500 miliona i najavljeni rebalans budžeta. Kada bude usvojen u ovom parlamentu, svaki građanin Crne Gore bit će dužan 1000 eura više. Ne uvodi se bilo kakvo novo zaduženje koje će povećati javni dug Crne Gore u narednim godinama. Naprotiv, ovdje je riječ o pažljivo osmišljenim mjerama otplate državnog duga. Marković je odgovarajući na pitanje SDO-ovog Borisa Mugoša o stanju javnih financija saopštio kako su u prvih 6 mjeseci ove godine prihodi budžeta naplaćeni u iznosu od oko 820 miliona. Na interesovanje njegovog DPS-a pohvalio se i brojkama u turizmu, uprkos ocjene dijela javnosti o propasti ovogodišnje ljetnje sezone. Na sreću, sve bolji bilansi iz godine u godinu demantuju takve prognoze, odnosno takvu kampanju čine besmisleno. Za prva 4 mjeseca ove godine koji pokazuju da smo uspjeli da po prvi put u istoriji registrujemo više od 1 milion noćenja u ovom periodu. Prema preliminarnim podacima Centralne banke Crne Gore, u prihodima to izgleda ovako. Za 4 mjeseca ostvareni su direktni i indirektni prihodi od turizma u iznosu od 80,7 miliona eura ili 13% više nego u istom periodu 2018. godine. Iz DF-a stiglo je pitanje ko je zabranio da se Momir Bulatović sahrani uz najveće državne počasti. Nije bilo zabrane niti stopiranje odavanja državnih počasti Momiru Bulatoviću. Nije postojao zakonski osnov za odavanje počasti, niti inicijativa za donošenje posebne odluke u tom pravcu. Za 50. godinu istorija se neće sjećati nikoga od vas i od nas, ali će se sjećati Momira Bulatovića, Slobodana Miloševića i Radovana Karadžića. Nismo bili neodgovorni, možda smo nešto propustili. Ako smo propustili, spremni smo to da priznamo. Marković je rekao i kako je država uputila delegaciju koja je porodici izjavila saučešće, a koja se sastojala od predsjednika Skupštine, potpredsjednika vlade i ministra vanjskih poslova.